Bog prijatelji, ovdje je Chad Gonzalez. Dobrodošli u ovu epizodu Healing Talks. Jako sam uzbuđen što provodite vrijeme sa mnom i izuzetno mi je čast što ste izdvojili vrijeme iz svog rasporeda, svog zauzetog rasporeda i odlučili provesti ga sa mnom dok počinjemo istraživati predivne stvarnosti o tome tko smo u Kristu, posebno na području iscijeljenja. Ali prije nego što krenemo, želim vas ohrabriti gdje god da gledate. Molim vas, napišite svoje ime i lokaciju u chat. Volimo vidjeti sve vas koji se priključujete iz cijelog svijeta. A kad smo već kod onih iz cijelog svijeta, samo želim reći hvala. Imali smo toliko različitih ljudi iz raznih zemalja koji su došli na Advance Houston. Bilo je stvarno super. Upoznao sam ljude iz Meksika, s Bahama i iz Francuske. Stvarno sam bio oduševljen vidjeti sve te divne ljude koji dolaze na sastanke. Također vam želim najaviti neke sjajne sastanke koji nam uskoro dolaze. Bićemo u Manhattanu, Kansas, uskoro. Također ćemo biti u Tulsi, Oklahoma. A zatim imamo konferenciju Supernatural Life koja će se održati u Guildfordu, Engleska. Ona će se održati u hotelu Mandalay. Zato vas želim ohrabriti, sve vas koji ste tamo u Ujedinjenom Kraljevstvu. Dođite, bit će to subota, cijela subota, tamo u Guildfordu, Engleska, u hotelu Mandalay. Vrlo jednostavno možete otići na našu web stranicu chadgonzales.com i tamo se registrirati za tu konferenciju. Apsolutno je besplatno, ali vas samo molimo da se registrirate kako bismo mogli dobiti dobru procjenu broja ljudi i koliko će vas biti tamo. Stvarno se jako radujem povratku u Englesku. U osnovi želimo da ovo postane događaj koji ćemo održavati 2 puta godišnje i gdje dolazimo i služimo svima u Ujedinjenom Kraljevstvu. Tako da sam zaista uzbuđen što ću biti tamo u UK-u, a zatim ćemo se nakon tog putovanja u UK ponovno vratiti i u Švicarsku. Dakle, puno dobrih stvari nam dolazi. Također, želim vas podsjetiti da to odmah stavite u svoj raspored. Znam da je to za nekoliko mjeseci, ali zabilježite u raspored Advance Tampa. Održat će se prvi tjedan u lipnju. Biće veće i bolje nego prije. A prošle godine je bilo stvarno dobro. Dakle, veselimo se što će se Advance Tampa održati i ove godine. Također, želim vas podsjetiti da ako ste naš partner i još niste pristupili partnerskoj platformi, svakako to učinite. Tamo smo pripremili izvrsne resurse za vas. Imamo nekoliko različitih audio knjiga i e-knjiga. Imamo Healing Academy koja je dostupna besplatno. To je naš način da vam uzvratimo i zahvalimo što ste naš partner. Pa, hajde da pređemo na našu večerašnju poruku. Želim s vama podijeliti jedan san koji sam imao. To se dogodilo u Houstonu, kada smo imali Advance Houston. Te srijede navečer sam otišao na spavanje, a znate, konferencija je počinjala u četvrtak i tada sam sanjao taj san. Sada, kao što sam vam već rekao, nije svaki san koji imamo san od Boga. To je možda jednostavno bilo nešto što smo gledali na televiziji ili o čemu smo razmišljali prije nego što smo otišli spavati. Ili ono što bih ja nazvao snom od loše pice, znate? Ali postoje neki snovi koji su dani od Boga i znate, kada imamo san koji je od Boga. Kad se probudite, kažem vam, točno ćete znati što znači. Ne trebate tražiti nekoga da vam protumači vaš san. Ako je dan od Boga, značite. Jednostavno ćete znati o čemu se radi i što to znači. I bit će potpuna jasnoća oko toga. Ali imao sam taj san i u tom snu kao da je sve bilo smješteno negdje u 18. Znate, ranim ili srednjim 1800-ima i ja sam u toj koči koju vuče konj i unutra sam s još nekoliko ljudi. I mi smo, vuku nas ti konji stvarno brzo. Prolazimo kroz doline i ravnice, kroz široka otvorena polja i vidim da tamo vani ima robova koji rade na poljima i ovome i onome, a neki samo sjede okolo. Ali idemo brzo. Pokušavamo pobjeći od nekih ljudi i u toj koči kao da prelazimo, kao da gazimo preko obradivih površina, prolazimo kroz ograde i vidim kuće i ljude kako rade i slično. Pa onda se kotač otkida i ja iskačem iz kola i počinjem trčati. A oko mene se čuje pucnjava. I vidim neku zgradu. Znači, potrčim prema toj zgradi i vidim tipove kako hodaju okolo s oružjem. I tako se skrivam po raznim sobama. Pokušavam pobjeći. I uđem u jednu sobu i sakrijem se u kut, a onda jedan tip ulazi s pištoljem i traži me.
I uspio sam ga udariti, a izbit mu pištolj iz ruke. I kad sam ga udario, ispao mu je slušni aparat. Sada, sjeti se, ovo je kao da se događa u 1800-ima, a iz uha mu ispada slušalica. I uzmem tu slušalicu kad uzmem pištolj i mogu čuti ljude kako razgovaraju preko slušalice i shvatim, cijela ova stvar je bila lažna. Sad pištolj je bio pravi, ali ovo cijelo, ali cijela ova scena bila je lažna. Bila je to namještena stvarnost. Bilo je kao da je to predstava. I tako, ali pokušavam pobjeći od tog tipa. Prolazim kroz razne sobe i kad uđem u ovu, prolazim pored jedne sobe i tamo nalazim vođu cijele ove stvari. I ja prolazim pored te sobe, a vođa drži lutku i to je vještica. I imao je još jednu lutku koja je izgledala kao mali demon. I on je zapravo slikao lica i oblačio ih kako bi izgledale lijepo, kako bi izgledale slatko. Zapravo prikrivao je zlo i činio da izgleda dobro. I sjedio sam tamo i gledao to, a onda sam odjednom prešao u drugi san, ako tako želite reći, ili sam prešao u drugo okruženje. Odjednom stojim u nekoj zgradi, prolazim kroz vrata i nalazim se na crkvenoj službi i tamo je bilo otprilike možda 50 ili 60 ljudi. To je manja prostorija i vidim kako ta služba tamo propovijeda a to je stariji čovjek, pomalo sjede, kose, nosi svjetlije odjelo i on daje riječ spoznaje nekome u snu, a osoba kojoj daje tu riječ spoznaje stalno mu govori ne, to nije istina, to nije točno. A taj lažni propovjednik, lažni prorok nastavlja pokušavati mijenjati stvari kako bi ga uvjerio da je riječ spoznaje istinita. A osoba s kojom razgovara i dalje mu govori jednostavno nije točno, to nije istina. I ja odem i sjednem u publiku. Pa čim sam sjeo, propovjednik mi prilazi i počinje mi govoriti neke stvari, a ja mu kažem ne, to nije istina. I on nastavlja raditi isto, onda mi zgrabi ruku i kaže hej, želim ti nešto pokazati. I tako me vodi naprijed ispred cijele kongregacije. I tamo je bio stol otprilike dugačak oko 6 stopa i na tom stolu je bilo nekoliko različitih predmeta. I odjednom on stoji vjerojatno oko 1,5 metra ili 2 od stola i odjednom ispruži ruku, a onda mu se ruka produži još 1,5 metra ili 2, zgrabi jedan od predmeta sa stola i povuče ga natrag. I kad je to napravio, svi u prostoriji su rekli wow, mislim, bili su zadivljeni i mene je to šokiralo. Pogledao sam ga i rekao učini to opet. Dakle, on to opet radi. Ispruži ruka mu se produži, zgrabi recimo ovu šalicu sa stola, povuče je natrag i svi u prostoriji opet kažu wow. A ja i dalje sam šokiran, ali se pitam kao nešto tu nije u redu. I rekao sam učini to još jednom. I ovaj put sam primijetio da je povukao prstom za neku malu polugu koja se nalazila unutar njegovog kaputa. Povukao je polugu i vidio sam neku malu uzicu ili kabel ili nešto slično na stražnjoj strani. Vidio sam kako se to produžuje i njegova ruka se potpuno ispruži. Zgrabio je to i povukao natrag. Ali ovaj put sam vidio da je to trik i napravio je to i treći put, a svi su opet govorili wow. Pa tada sam se probudio i odmah shvatio da su u obje ove situacije koje su se dogodile u istom snu, obje bile lažna stvarnost. Znate, prva je bila ta scena bijega i ropstva i neprijatelja koji pokušavate napasti, pokušavate ubiti, a ja sam otkrio da je sve to bilo izmišljeno. Bila je to lažna stvarnost. Nije bila istinita, ali pokušavala je mene i druge koji su bili uključeni natjerati da povjerujem da je istinita. A onda u toj situaciji s crkvom ti lažni znakovi i čuda pokušavali su me navesti da povjerujem u nešto što nije istina. I odmah sam počeo razmišljati o situaciji u kojoj se ti i ja nalazimo. I o tome da, Isus u Ivanu 17 izgovara tu nadnaravnu proročku molitvu
On kaže, Oče, posveti ih u istini. Svojoj, tvoja je riječ istina. A ta riječ istina na grčkom se doslovno može prevesti kao stvarnost. Dakle, u suštini Isus je molio i rekao, Oče, posveti ih svojom stvarnošću. Tako otkrivamo da postoji još jedna stvarnost iz koje ti i ja možemo živjeti. To prava stvarnost je ta da nam ovaj svijet, ovaj prokleti svijet, Sotona pokušava prodati tu lažnu stvarnost. On nam pokušava prodati ideju da je prokletstvo i dalje vrlo stvarno za nas. To je njegova prijevara, znaš, od samog početka. Ako nas može navesti da vjerujemo u bolest, ako nas može navesti da vjerujemo u bolesti, ako nas može navesti da vjerujemo u te stvari, tada nas stavlja u poziciju da se borimo iz obrane umjesto da budemo u napadačkoj poziciji i on pokušava natjerati nas da promijenimo svoju stvarnost, ali zato nam apostol Pavao daje te izjave, te istine, recimo kao u poslanici Kološanima poglavlje. Ili zapravo pogledajte Efežanima 2. poglavlje i 4. stih. On kaže, Bog koji je bogat milosrđem zbog svoje velike ljubavi kojom nas je ljubio, čak i dok smo bili mrtvi u prijestupima, oživio nas je zajedno s Kristom. Milošću ste spašeni i podigao nas je zajedno i posjeo nas zajedno na nebesima. Dakle, vidite, Pavao, primijetit ćete da Pavao u svojim poučavanjima, u svojim poslanicama crkvama uvijek pokušava podsjetiti nas, navesti nas da obnovimo svoj činjenicom da smo umrli za prokletstvo, da smo umrli za stvari kojima smo nekad bili živi, da smo nekad bili u položaju gdje nam je Sotona bio gospodar i bili smo pod njegovom vlašću, pod njegovom moći i autoritetom. Ali moramo shvatiti da smo umrli za te stvari i da smo potom oživljeni zajedno s Kristom. A kad smo oživljeni zajedno s Kristom, ako smo oživljeni zajedno s njim, to znači da je život koji on živi i život koji mi živimo, da na isti način na koji je on oživljen i mi smo oživljeni. Postoji istina, postoji nit koja se provlači kroz sva Pavlova učenja, a to je ovo. Ti umireš. To gotovo zvuči pomalo morbidno, jer on stalno govori o smrti. Ali to je ta istina koju ti i ja moramo shvatiti. Čak i u svijetu ispunjenom duhom, karizmatskom svijetu, mislim, ima puno učenja o vjeri i mi ne vodimo borbu s mjesta poraza. Mi uvijek vodimo borbu s mjesta pobjede. Pa čujemo takve izjave, ali u stvarnosti se to ne podučava na taj način, jer želim da o tome razmisliš ovako. Dakle, razmišljao sam o tome dok sam jutros dolazio ovamo. Kad je riječ o bolesti i oboljenju i mi zapravo o tome govorimo, znaš, u ovoj knjizi imam poglavlje o našem vjerovanju u bolest. Ali želim da o ovome razmisliš. Naše spasenje je tako veliko. Znaš, gledamo na ono što je bilo omogućeno Izraelcima pod Starim Zavjetom. Da dokle god radiš ono što ti kažem, nikada više nećeš biti bolestan. Njihov savez temeljio se na krvi, jarca ili janjeta. Pa pod Novim savezom ono što smo uglavnom čuli jest da je naše spasenje toliko veliko da kada se razboliš, da Isus je tvoj iscijelitelj. I tako u osnovi ono što ti se zapravo govori jest da na području ozdravljenja moje spasenje me može izliječiti tek kad se razbolim umjesto da me moje. Spasenje može sačuvati od bolesti. To je stvar shvaćanja. Da sam onome čemu sam nekad bio živ, sada mrtav. Ali dokle god još uvijek mislimo da smo živi za te stvari. I to će nas dovoditi u poziciju da živimo u toj lažnoj stvarnosti. Dakle, opet vraćajući se na moj san, evo tog sna koji se čini i situacija se čini vrlo, vrlo stvarnom. Pokušavamo pobjeći spašavajući vlastite živote. Ima ljudi koji su vezani i držani u ropstvu i ima ljudi s oružjem koji te progone, a onda shvatim da je sve izmišljeno.
Sve je to samo predstava kako bi se ljudi držali u okovima koji zapravo nisu stvarni. Oni su zapravo slobodni. Sve je to predstava. A Sotona sa svojom prijevarom, i to je tako, suptilno, ali radi se o tome da prihvaćamo ono što svijet naziva normalnim i to je njima normalno, ali nama to ne bi smjelo biti normalno. Moramo se vratiti samim osnovama njih kršćanstva. Umro sam za te stvari i oživljen sam zajedno s Kristom. Želim da primijetite, nije da sam samo ni oživljen, radi se o ovome, oživljen sam zajedno s Kristom. Zato želim da ovo napišete u komentarima. Moj život je isti život kao Isusov život. Moj život je isti kao Isusov život. I zato on nastavlja u 6. stihu i kaže, on nas je zajedno uskrisio i zajedno postavio da sjedimo na nebesima u Kristu Isusu, da bi u budućim vjekovima pokazao izvanredno bogatstvo svoje milosti i dobrote prema nama u Kristu Isusu. Sve što se tiče našeg života, sada povezano je s Kristom, ne možemo gledati ni na jednu drugu osobu, ni na jedan drugi primjer. Moramo gledati na Isusa. Njegov život je moj život. To vidite u Rimljanima 6.4. U Rimljanima 6.4 piše, dakle s njim smo ukopani krštenjem u smrt, a zatim podcrtajte, kao što je Krist uskrsnuo od mrtvih slavom Očevom, tako i mi hodimo u novosti života, u novoj vrsti života. Dakle, kao što je Krist uskrsnuo od mrtvih, i ja sam uskrsnuo od mrtvih. Kao što Krist živi novi život, i ja živim novi život. Dakle, dobro pitanje koje treba postaviti bilo bi kako izgleda moj novi život. Pa moram gledati na Isusa. Njegov život je moj život. Hej, ti možeš to napisati u komentarima upravo tamo. To je vrlo jednostavan način da se to kaže. Njegov život je moj život. Stavi to tamo. Njegov život, to je moj život. Njegov život je moj život. Ako pogledaš 6. i 7. stih, piše, naš stari čovjek je razapet s njim da bi tijelo grijeha bilo uništeno, da više ne bismo bili robovi grijeha. Jer ako smo umrli, što onda? Onda smo oslobođeni. Radi se o toj činjenici da se trebamo vratiti na to da živimo prema jednoj alternativnoj stvarnosti. Znate, ako niste pročitali, prije nekoliko godina smo izdali knjigu pod nazivom Alternativna stvarnost. Volim tu knjigu jer zaista nastoji proširiti naše razmišljanje i pomoći nam da vidimo i razmišljamo drugačije. Kako bismo mogli gledati stvari iz nebeske perspektive i živjeti prema Božjoj volji ovdje na zemlji. Znate li onu molitvu koju je Isus molio? Želim da razmislite o ovome. Molitva koju je molio, rekao je, Oče, neka bude tvoja volja na zemlji kao što je na nebu. Pa koja je Božja volja na nebu? Znamo da na nebu nema bolesti ni patnje, zar ne? Tamo nema bolesti, nema patnje. Ako je to Božja volja na nebu, ako je to normalno stanje na nebu, onda je to ono što Bog želi da bude normalno i za nas ovdje. A to znači da je to njegova volja ovdje. To je njegovo normalno za nas ovdje. To znači da moramo početi razmišljati kao što se razmišlja na nebu, kako bismo ovdje mogli doživjeti ono što se doživljava na nebu. Ako možeš sve to zapisati, to bi bilo dobro staviti unutra. Da vidimo. Možeš to ovako reći. Evo, jesi li spreman? Upiši ovo. Razmišljaj kao što razmišlja nebo. Razmišljaj kao što razmišlja nebo. Kako bismo mogli doživjeti ono što doživljava nebo. To je dobro. Razmišljaj kao što razmišlja nebo, Biško Raj, kako bismo mogli doživjeti ono što doživljava nebo. I onda ću ti ostaviti ovo ovdje, Kološanima, a to su stihovi koje smo već puno puta gledali. Oni su samo dobri podsjetnici. Ako pogledaš Kološanima, zapravo, hajde da brzo pogledamo 2. Korinčanima 2 ili 5, 16, 17. O tome također puno govorimo, ali pogledaj. 2. Korinčanima 5, 16. Dakle, od sada nadalje, želim da ovo podcrtaš, ne gledamo više ni na koga po tijelu. U redu, ne gledamo više ni na koga po tijelu. Iako smo Krista poznavali po tijelu. Ipak, sada ga više tako ne poznajemo. Dakle, ako je tko u Kristu, on je novo stvorenje. Stari život je prošao, novi život je započeo. Ne gledamo više ni na koga po tijelu.
Dakle, dvije stvari možemo izvući iz ovoga. Prvo, ne gledamo na tijelo da nam kaže tko smo kao duh. To je prvo. Drugo, ne gledamo na tijelo da nam kaže što je normalno za nas kao duh. Dakle, to možeš također napisati u komentar. Ne gledam na tijelo da mi kaže što je normalno kao duh. To je dobro. Ne gledam na tijelo da mi kaže što je normalno kao duh. Ako želim znati što je normalno kao duh, da se opet moram gledati na Isusa. Dakle, ako pogledaš Kološanima 3, ovo je nešto što je Pavao govorio ljudima, crkvi u Kolosima. Ovo su stvari o kojima trebate razmišljati, obnoviti svoj promijeniti način razmišljanja. U Kološanima 3.10 rekao je: želim da obučete novog čovjeka koji se obnavlja u spoznaji prema slici onoga koji ga je stvorio. Rekao je: želim da promijeniš način na koji razmišljaš. Želim da obučeš tog novog čovjeka koji si postao. Sjeti se, stvoreni smo da budemo novo stvorenje, tako smo stvoreni, ali rekao je: želim da obučeš tu osobu. Ili drugim riječima, da biste iskusili ovu novu osobu koja jeste, morate promijeniti način na koji razmišljate. Moraš promijeniti svoju perspektivu, trebaš početi gledati na sebe kroz Isusa, da kako je On, tako sam i ja. I razlog zašto je ovo opet toliko važno je zato što ne želimo biti prevareni. I to je ono što cijeli razlog zašto sam htio podijeliti ovaj san s tobom je zato. Što je to ono što Sotona pokušava učiniti? On te pokušava prevariti i uskratiti ti ono što ti je spasenje omogućilo. I pokušava te prevariti tako što te navodi da povjeruješ u ovu obmanu. Da je ono što je normalno za svijet, normalno i za tebe. Pokušava te navesti da povjeruješ u ovu obmanu da te je Isus oslobodio, ali da se ti sam moraš truditi da se oslobodiš. I o tome je Pavao govorio u Kološanima 2. I u stihu 6 je rekao: primili ste Krista, sada hodajte u njemu, živite svoj život u njemu. Stih 8. Pazite da vas tko ne prevari filozofijom i ispraznom prijevarom, po predaji ljudskoj, po počelima svijeta, a ne po Kristu. Dakle, ako ne živimo svoj život, ako ne gledamo kroz percepciju neba i ne vidimo sebe kao Krista, ne da smo mi On, nego da svoj život vidimo povezanim s njim, ako ne temeljimo svoj život na taj način, znate što? Bit ćemo prevareni. I onaj od kojeg smo bili izbavljeni i dalje će vladati nad nama. I dalje će donositi svoje smeće, svoje prokletstvo u naš život, iako smo od toga već oslobođeni. Isus ne želi da budemo oslobođeni samo da bismo nastavili živjeti u okovima, a to je nažalost stvarnost za većinu kršćana. Slobodni ljudi i dalje žive kao da su robovi. Isus ne želi da više živiš kao rob, on želi da živiš kao slobodan čovjek. Ali način na koji ćeš živjeti kao slobodan čovjek je da promijeniš način razmišljanja. Nemoj prihvatiti mentalitet ropstva. Prihvati mentalitet slobodnog čovjeka. I što više počneš gledati na slobodu koju Isus ima kao svoju vlastitu slobodu, to ćemo prirodnije i normalnije ulaziti u to nadnaravno oslobođenje. Taj nadnaravni život koji nam je Isus omogućio. Zato te želimo ohrabriti. Učini to danas i sljedećih nekoliko dana. Pogledaj na život, pogledaj na kulturu, pogledaj što je normalno u kulturi i počni malo ispitivati. Je li to zaista ono što bi trebalo biti normalno za mene? Je li tako u raju? Jesu li te stvari ono što Isus doživljava, je li on rob tim stvarima? Jer ako nije, uvijek neka on bude tvoja mjera, neka on bude tvoj standard. Ako to nije normalno za njega, nije normalno ni za mene i nije me briga čak i ako trenutno doživljavaš te stvari. Nemoj temeljiti svoju doktrinu, vjerovanja i pogled na ono što trenutno doživljavaš. Naša vjera nije temeljena na našim iskustvima. Naša vjera je temeljena na riječi. Naša vjera je temeljena na Isusu. Zato napravi malu analizu, usporedi Isusa i sebe. I počni shvaćati što treba promijeniti u mom razmišljanju. Što treba promijeniti u mojoj percepciji. I ako to učiniš, promijenit ćeš to. I možeš to ovako reći. Ovo će biti dobro. Napiši to u komentar. Promijeni svoju percepciju
Kako ne bi pao na Sotoninu prijevaru? To je dobra. Promijeni svoju percepciju. Kako ne bi pao na Sotoninu prijevaru? Ostavit ću vas s tom mišlju. Dakle, hvala Bogu. Hej, hvala ti što si proveo vrijeme sa mnom. Želim te još jednom ohrabriti ako si naš partner. Hvala ti puno što si dio nas i što nam pomažeš ostvariti sve što radimo diljem svijeta. I zbog toga imaš pristup partnerskoj platformi. Ako još nisi naš partner, a želiš biti dio Dream tima, možeš jednostavno otići na chadgonzalez.com i samo kliknuti na partner. Možeš pratiti sve korake, upute i video zapise i sve će ti biti objašnjeno što ti je dostupno. Neka te Bog blagoslovi. Provjeri raspored. Bilo bi nam drago vidjeti te na nekom od naših nadolazećih sastanaka. Volimo naše partnere i volimo vas vidjeti tamo, ali neka vas Bog blagoslovi. Želimo sjajan tjedan i vidimo se u epizodi Healing Talks. Ali zapamtite, u Kristu uvijek pobjeđujemo. Doviđenja.